U današnjem videu govorimo o top 10 najboljih rezultata na 100 metara. U ovom videu neće biti ponavljanja istih, primjerice ako je Bolt najbolji rezultat 9.58 i trčao je 9.63, nećemo Bolta staviti na dva mjesta, nego svaki čovjek ima jedan rezultat. Pa krenimo. Na 10. mjestu najboljih rezultata ikada na 100 metara je Nesta Carter, Jamajčanin koji je 2010. godine na stadionu Giobadal, gdje u Italiji trča 9.78 sekundi. Nakon njega slijedi Ferdinand Omanjala, koji je trčao za stotinku bolje. Na svom vlastitom stadionu Keni u Nairobiju 2021. godine, no zanimljivost je ta da nije osvojio prvo mjesto. Prvo mjesto je osvojio Amerikanac Trevor Bromell na toj utrci koji je na 6. mjestu. Razlog zašto na 6. mjestu ne na 8. je taj što dijeli svoje 6. mjesto sa još dvojicom. On je pobijedio od našega drauga Ferdinanda sa rezultatom od 9.76, za stotinku je bio bolji. Isto u Keni. Još ljudi koji dijele s njima mjesto su Ferdinand Kerli i Christian Coleman. Oba dvojica su, kao već spomenuti Bromell, trčali 9.76, samo što jedan trčao u Katru, a drugi u Sjedinjenim Američkim Državama. Na 5. mjestu je Justin Gatlin, koji je trčao 9.74 2015. godine na stadionu u Dohi, već spomenutom prije Katru. Na 4. mjestu je Asafa Pavel, koji je trčao 9.72 u Švicarskoj. Na 2. mjestu dijele Johan Blake i Tyson Gay. Johan je trčao 9.69 u Švicarskoj, a Tyson Gay je bio prvi sa rezultatom 9.69 u Šangaju u Kini 2009. godine. Najbolji rezultat pripada naravno pogađate Usainu Boltu, koji je u Berlinu 2009. godine trčao 9.58 sekundi i postavio najbolje vrijeme svih vremena. Do idućeg videa, lijep pozdrav!